Dražen Đurović, replika. Hvala. Vi ste u svom izlaganju dotakli jednu meni zbilja omiljenu temu, a to je broj zaposlenih. Uvijek ona tema koja je u ovom društvu uvijek bila relativno manje važna. Nas uvijek brinulo koliko je nezaposlenih, koliko je socijalnih slučajeva, koliko je svega, a nismo nikad se brinuli o tome koliko je zaposlenih. Ono čime se svako društvo vitalno bavi, koliko ljudi radi, koliko ljudi stvara dodanu vrijednost, to je nam uvijek bilo onako jedna usputna stvar. Bilo uvijek ih je dovoljno, važno da je ovog drugoga ima. Naravno, pa broj zaposlenih, pa to je ključno pitanje koliko ljudi radi. I šta je odgovor na gospodarski rast? Kad u SAD-u kažu da Vlada je uspješna i ovaj mjesec otvara 195 tisuća novih radnih mjesta. I na 195 tisuća novih radnih mjesta naravno se zapošljava i 195 tisuća novih zaposlenika. Kod nas se nikad nije mjerilo uspjeha politike bilo koliko se radnih mjesta otvorilo taj mjesec. Ne, kod nas je uspjeh da li je državni proračun skupio još 100 ili 200 milijuna kuna više da bi mogao tranširati. Pa nije to uspjeh državne politike. Pa uspjeh državne politike je koliko je radnih mjesta otvoreno. Time se američka vlada svaki mjesec hvali. A kad je recesija onda govore sad je zatvoren određen broj radnih mjesta. I kad je opet uspon otvoren je broj radnih mjesta. Ne, kod nas zanimljivo tog nikad nije bilo uopće u nekom javnom fokusu. Naš je eventualno fokus oko toga koliko smo uspjeli skupiti u državni proračun kako bi mogli bolje sve svoje potrebe zadovoljiti i kako ne daj Bože ne bi ništa slučajno ozbiljnije strukturno u ovom hrvatskom društvu mijenjali. Tako da slažem se zaista u taj fokus treba staviti to pitanje koliko ljudi radi, koliko se radnih mjesta otvara, koliko je novo zaposlenog, a iza toga slijede odgovori na sva ova druga pitanja. I na PDV, i na rast potrošnje, i na bolje punjenje državnog proračuna. Odgovor na repliku Jadranka Kosor. Slažem se s vama i mislim da bismo u budućnosti mi ovdje u Saboru trebali dnevno pratiti kao što smo pratili koliki je nezaposlenih na današnji dan, više od 314 tisuća, ali da vidimo koliko je na današnji dan zaposlenih osoba. Kao što vidimo usporedba sa 2011. pokazuje da je broj zaposlenih smanjen i to je nešto oko čega trebamo dodatno otvarati rasprave. Međutim, onda unutar toga i o strukturi, onda unutar toga koliko je mladih zaposleno, znači ne koliko ih, nego koliko ih je u godinu dana zaposleno. Zašto je to važno? Pa uz sve ostalo zbog mirovinskog sustava. Mi smo sada država koja se gotovo izjednačava 1:1, dakle jedan zaposlen, jedan umirovljenik. To, a prethodno su kolege već puno puta govorili koliko mi uberemo za mirovinu, a koliko moramo onda odvojiti iz državnog proračuna i to postaje nepodnošljivo. A što budemo imali više zaposlenih, znači oni koji rade, kakve su im plaće, to je isto tako jedna tema. Dakle, nije dovoljno biti zaposlen, nego treba biti zaposlen na taj način da može živjeti od svoga rada. To su teme koje trebaju biti relevantne i oko kojih bismo možda trebali konačno i u nadležnim saborskim tijelima razmišljati o posebnim raspravama, tematskim raspravama upravo na temu zaposlenih i sve što ide uz to. Hvala.